Nakon ovih dinamičkih razmatranja modela Nihala, mi možemo preći na općenitije primjere koji su bliži i vašoj struci i koji će uključivati momente inercije koji su vrlo komplicirani, a opet se daju svesti praktički materijalne točke time što ćemo promatrati centar masa kao bitnu komponentu našeg proračuna. Naprimjer, ako pogledamo ulogu centrifugalne sile kod konstrukcije željezničkih pruga, mi ćemo vidjeti sljedeći model za vlak. Ako se vagoni nalaze u zavoju, onda će, s obzirom na radijus zakrivljenosti tog zavoja, na sve vagone, na vlak, dakle na sve točke vlaka, na centre mase djelovati neka centrifugalna sila dodatno na težinu elemenata vlaka u centru masa. I sada, ukoliko je rezultanta izvan vanjske tračnice, ako recimo zakrivljenost u ovom smjeru, onda će se vlak u zavoju prevrnuti. Drugim riječima, rezultanta mora biti takva da centrifugalna sila bude maksimalno ona koja neće dovesti do prevrtanja vagona. Jer ako ona bude veća, onda će rezultanta biti izvan ove tračnice i vlak će se prevrnuti. To se rješava metodom elevacije, gdje se vanjska tračnica podigne i na taj način se omogući veća maksimalna brzina u zavoju, s tim da će rezultantna sila ostati unutar tračnica. Postoji još jedan način na koji se to može riješiti, a to su takozvani nagibni vlakovi, gdje tračnice ostaju horizontalno, dakle na istoj visini, ali se sam vlak naginje tako da mu se pomakne centar mase bliže centru zakrivljenosti i na taj način postižemo sličan efekt. Na isti način se konstruiraju i ceste sa elevacijom dijela koji je dalje od centra zakrivljenosti ceste. I opet se cijela stvar svodi na ulogu momenta inercije u gibanju. I zbog toga ćemo napraviti jedan dodatni pokus. Ovdje imamo dva sita koja imaju 8 cijevi svako. I što se tiče tih cijevi i konstrukcije, oni su praktički identični. No, kroz cijevi u ovom situ smo provukli 4 masivna šarafa bliže centru, a u ovom situ jednako takva 4 masivna šarafa cijevi dalje od centra. I sada trebamo vidjeti koje sito će doći prije na dno ove naše kosine. I da bismo to vidjeli, ja ću zamoliti dvije kolegice da nam izvedu pokus. Dakle, ovdje je moment inercije definiran radijus vektorom koji je manji. Dakle, mase su bliže centru, ovdje su mase dalje od centra. To možete staviti lijevu i desnu ruku, ne, samo vi. Lijevu i desnu ruku, gore, na. Tako. A vas bih molio
da dočekate ova naša sita kad dođu dolje. Dakle, treba u isti trenutak pustiti oba sita. Sad. I kao što vidite, sito bliže vama je došlo ranije. Možemo eventualno ponoviti taj pokus tako što ćemo staviti ovo sito koje ima moment inercije mr kvadrat sa manjim radijusom sada s one strane. Sad bi sito dalje od vas trebalo doći ranije. Evo kao što vidite, ono je došlo prije do kolegice, hvala. Ovdje je ona naša vanjska obodna sila prisutna preko trenja sa podlogom. Naime, naš F koji stavlja cijeli sistem u gibanje je dan sa silom koja odgovara komponenti gravitacijske sile i omogućuje rotaciju preko trenja. Drugi model za to isto imamo ovdje. Ovdje imamo jednu špulu na kojoj je namotan konac. To možemo prikazati na ovakav način. Ovaj dio ovdje omogućuje rotaciju velikog prstena preko sile koja djeluje na obod malog prstena na vrhu, koja je de facto jednaka težini ova dva utega i definira moment sile kao Rxf, gdje je F po iznosu G jednako mg, pri čemu je m masa ova dva utega. Kad ja otpustim ovaj granični držač, vi vidite da će se prsten gibati sve brže i brže. Drugim riječima, imamo ubrzano gibanje našeg prstena, što proizlazi iz činjenice da je moment sile u ovom slučaju nejednak nuli. Kad je moment sile bio jednak nuli, mi smo imali drugi aspekt rotacionog gibanja s obzirom na moment inercije prošli puta u eksperimentu na Prantlovom stoliću, kad je vaš kolega imao raširene, odnosno skupljene ruke. To sada možemo vidjeti u verziji kada imamo dvije putne količine gibanja. Možete se molim sjesti na stolić, staviti nogu lijevo desno. Možda se malo zakrenuti da budete stabilniji. Ne, jedna noga da vam bude s one strane. Pa. Ili tako. Sada ako primite ovo iznad glave, okay. Ja vas zarotiram. Sada spustite to tako da ovo zakrenete za 180 stupnja, tako, i držite je ovako. I opet gore iznad glave. Hvala. Dakle, kao što vidite u ovoj verziji Prantlovog stolića, mi smo kombinirali dvije putne količine gibanja. Jednu našeg modificiranog kotača od bicikla i drugu kolege na stoliću. U svim ovim slučajevima do sada smo promatrali samo elementarnu dinamiku i zakone očuvanja. Sad možemo pogledati sisteme koji će uključivati malo kompliciraniju dinamiku, kao na primjer
Ovaj ovdje eksperiment sa petljom, kao iz Luna Parkova, loop the loop, gdje ću ja ispustiti kuglicu sa određene visine. Kada kuglica dolazi sa jednog nivoa potencijalne jame na drugi, onda mora doći na nivo na kojem će imati jednaku energiju, što znači kod simetrične krivulje će to uvijek biti ostvareno po zakonu o očuvanju energije. Naravno, kod specijalno konstruiranih krivulja to ne može biti ostvareno, jer ako, na primjer, imamo ovakvu krivulju, onda je očito da ne može doći na isti nivo tijelo koje ćemo odavde ispustiti i pustiti da se kreće po toj krivulji. No, ako produljimo takvu krivulju, onda bi po zakonu o očuvanju energije trebali dobiti tijelo na istom nivou. Dakle, trebali bismo dobiti zakon o očuvanju energije. Samo je pitanje sa koje visine je to moguće. Naime, na koji način možemo zaobići predavanje energije sistemu prije dolaska do krajnje druge točke. Da bismo vidjeli o čem se radi, promotrit ćemo reducirani eksperiment. Naime, ako otprilike ovo uzmemo kao nivo koji je malo iznad najviše točke ove naše petlje, što će se dogoditi? Kuglica će pasti dolje, neće uspjeti doći do kraja. Sada ovdje imate de facto samo dio ove naše petlje i ona ne može proći dalje. Zašto? Zato jer kad kuglica dođe do ovog dijela koji je asimetričan s obzirom na početni dio, onda će predati energiju stjenci naše petlje koju neće moći nadoknaditi. Ukoliko međutim mi stavimo kuglicu u gibanje sa puno veće visine, onda će ta energija biti vraćena kuglici na drugoj polovici petlje. Zbog trenja mi ne možemo dobiti kuglicu na isti nivo, ali poanta je u tome da vi ovaj dio visine H crta, no za razliku od ukupnog H, možemo izračunati preko jednakosti težine i centrifugalne sile. Dakle, što se tiče ovog radijus vektora, mi ćemo imati mv kvadrat kroz r, što mora biti jednako mg, da bi kuglica imala minimalnu brzinu u ovoj točki da nastavi svoj kružni put. Dakle, iz ovog slijedi da će r biti v kvadrat kroz g. Sad to se odnosi na onaj dio visine koji je iznad krajnje točke naše petlje. Dakle, na H crtano. Potencijalna energija koja odgovara ovom dijelu naše kosine, dakle MGH crtano, mora biti jednaka. Iz toga ćemo dobiti da je H crtano jednako R pol, jer iz ovog uvjeta dobivamo da je R jednako V kvadrat kroz G. Dakle, H crtano je R pol. A što se tiče samog H, a crtano, dakle H, će biti jednak 2R plus R pol, 5 polovina R. Drugim riječima, idealno bismo trebali ispustiti kuglicu iz položaja koji je za R pol iznad gornje točke naše petlje. Ovdje smo imali kombinaciju gravitacijske sile i centrifugalne sile koje su djelovale na tijelo i dalje smo mogli sve skupa zamijeniti sa gibanjem materijalne točke. Ako hoćemo promatrati taj isti problem sa realističkim opisom kugle uz pomoć momenta inercije koju ćemo dati kugli s obzirom na os kroz centar masa, dakle kroz centar kugle, to je moment inercije za kuglu, onda će naš novi H biti moguće dobiti na sljedeći način. MGH dvocrtano će biti jednak MG 5 polovina R, to je ovo što smo dobili malo prije, plus IV na kvadrat kroz
2r na kvadrat. Opet će v biti jednak g puta r, tako da ćemo dobiti 5 polovina mgr plus mgr kroz 5, s obzirom na moment inercije za kuglu, što će biti jednako 27 desetina mgr. Dakle, još praktički 1r umjesto jedne polovine r-a iznad maksimalne točke. Ako uračunamo moment inercije za kuglu, moramo baratati sa 7 desetina, jer se ovo može napisati kao 20 kroz 10 mgr plus 7 kroz 10 mgr. 20 kroz 10 mgr, to odgovara 2r, dakle promjeru ove petlje, a 7 desetina od r odgovara visini s kojoj moramo idealno ispustiti kuglicu s obzirom na gornju točku petlje, što vidite da je veće od r pol koje smo prije dobili. Dakle, što su kompliciranija gibanja i kompliciranija tijela, to ćemo dobivati složenije i detaljnije jednadžbe i zato je potrebno dobro poznavati način na koji možemo kombinirati sile koji dovode do takvih gibanja. Kad smo baratali cijelo ovo vrijeme sa momentima sile, gibanjima, kutnim ubrzanjima, kutnim brzinama, onda smo mi implicitno baratali sa zbrajanjem vektora, no u principu takve kombinacije iznevjeravaju naša svakodnevna očekivanja. I mi vidimo da sada sila koja djeluje na centar masa nema kao rezultat zakretanje našeg sistema oko objesišta prema dolje, kao što je imala u slučaju ovog sistema, nego okomito na vektor koji povezuje objesište sa centrom masa. I to možemo jednostavno razumjeti na sljedeći način, ali za to nam treba matematički aparat. Kad promatramo moment sile, on je po definiciji vektor koji je okomit na radijus vektor koji povezuje hvatište sile sa objesištem tijela i okomit je i na radijus vektor od objesišta do hvatišta sile, u ovom slučaju centar masa našeg sistema, i na samu silu. To u principu znači da je moment sile u horizontalnoj ravnini s obzirom na smjer gravitacijskog polja. Međutim, mi možemo iz toga dobiti više. To je kad promatramo po drugom Newtonovom zakonu dinamički oblik momenta sile koji nam kaže da je to derivacija kutne količine gibanja po vremenu. To znači infinitezimalnu promjenu od kutne količine gibanja, ali kutna količina gibanja je definirana kao umnožak između momenta inercije i kutne brzine, a kutna brzina u ovom slučaju se mijenja po smjeru koji je određen sa promjenom smjera kutne količine gibanja, a on je isto u ravnini koju određuje moment sile. Dakle, moment sile nam ovdje daje ravninu koju briše vektor kutne količine gibanja, odnosno fizikalno nam daje smjer u kojem se giba os oko koje kotač rotira. I sad jedan novi efekt koji se zove nutacija, ali isto tako ćemo vidjeti i bolje samu precesiju. Ja ću zavrtiti zamašnjak. I on će nastojati u ovom kardanskom globu uvijek zadržati smjer rotacije bez obzira na položaj u kojem ga držim. To je princip
starih žiroskopa koji su se koristili u avionima i brodovima da bi odredili smjer letenja, odnosno navigacije. Taj efekt opet zakona o očuvanju količine gibanja ćemo onda koristiti tako što ćemo primijeniti moment sile na ovaj sistem. Dakle, on ostaje u bilo kojem položaju u koji ga ja stavim. Ali ako primijenim jedan impuls sile u okomitom smjeru, onda će se cijeli sistem staviti u kombinirano gibanje oko dvije osi, dok s druge strane ja ovdje mogu demonstrirati onu istu precesiju koju smo već vidjeli i to tako što će se ona moći vidjeti to izrazitije što je sila na sistem veća. Da bismo bolje razumjeli pojam nutacije, promotrit ćemo ovaj sistem. On je opet rotirajući u bilo kojem položaju koje ga stavim i kada udarim os u okomitom smjeru, stavit ću cijeli sistem u jedno složeno gibanje. Ali de facto, to složeno gibanje po ovoj našoj slici se sastoji od dva vrlo jednostavna gibanja. Jedna je rotacija oko uzdužne osi, a nakon mog udara je rotacija oko osi kroz ravninu ovog sistema u ovom smjeru. Te dvije rotacije vidimo na ovoj slici. Dakle, jedna je oko ove osi u ovom smjeru koja potiče od udarca, a druga je oko ove osi u smjeru rotacije cijelog diska. Vi vidite jednu važnu razliku u smjerovima kutne količine gibanja i kutne brzine koje se ovdje poklapaju, ali u rezultanti ne. U svemirskim razmjerima mi prepoznajemo precesiju Zemlje jednako kao što možemo prepoznati i precesiju svakog zvrka. Naime, kad vi zavrtite zvrk, nakon nekog vremena će os oko koje se zvrk vrti također početi rotirati. Drugim riječima, počet će precesirati. U ovom slučaju Zemlje koja precesira, imat ćemo period precesije od nekih 26.000 godina. I kao što vidite, stari Egipćani su plovili prema Alfa Zmaja zvijezdi, a ne prema Sjevernjači, jer Sjevernjača u njihovo vrijeme nije bila iznad sjevernog pola. I isto tako, ova cijela stvar precesije Zemlje stavlja astrologiju u neugodan položaj, jer se znakovi mijenjaju prema zodijaku, što znači da su svi vaši znakovi za jedan znak poremećeni, jer je toliki pomak od antike do danas. Naprimjer, u antici i u astrologiji je znak, recimo, lava od 23.7. do 22.8. dok je u stvarnosti astronomski to zvijezđe na horizontu od 16.8. do 15.9.
A da ne govorimo o tome da zvijezđe Ofiukus koji je u zodijaku uopće nije u astrologiji, ali to je već detalj umjetničke prirode. Imamo još jedan detalj koji se odnosi na Zemlju u planetarnom sustavu, a koji uključuje ove naše pojmove, a to je plima. Zašto imamo dvije plime? Zato jer je centar mase sistema koji se sastoji od Zemlje i Mjeseca negdje na pola radijusa Zemlje. Drugim riječima, Zemlja i Mjesec se okreću oko zajedničke osi koja prolazi kroz njihov centar masa. Tako da je na strani koja je bliže Mjesecu gravitacijska sila Mjeseca veća od centrifugalne sile u tom dijelu, dok je na strani koja je dalje od Mjeseca, na suprotne strane, centrifugalna sila veća od gravitacijske. De facto mi imamo 4 plimna vala, ona druga dva koju vi ne vidite prostim okom, bez preciznih mjerenja, potiču od Sunca. Projektor.